Golf i pozdrave, dragi prijatelji. Dobrodošli. Još jedno sportsko druženje sa Sportom nedjeljom. A gdje je drugdje nego na... Sportskoj televiziji. Tako je, 5-3-7, 13. sezona, Tina, lijepi pozdrav i imamo sjajne goste, sjajne teme. Tako je, lijep pozdrav tebi, lijep pozdrav dječacima iz Dinama. Naravno, o Dinamu ćemo pričati malo kasnije, ali prije svega velike čestitke od cijele ekipe Sporta nedjeljom Ivanu Kveseću na osvojenoj zlatnoj medalji na svjetskom prvenstvu i također čestitke našem izborniku hrvatske nogometne reprezentacije Zlatku Daliću na osvojenoj nagradi za najboljeg europskog trenera. Isto tako, red je da na početku ovog izdanja, nekako to nam je uvijek najteže, ali kad ostanemo bez dragog prijatelja, kad ostanemo bez drage osobe, kad ostanemo bez učitelja, kada govorimo o novinarskoj struci, preminuo je u tjednu iza nas Zvonimir Magdić Amigo u 88. godini. Tamo, nakon što je izašla još jedna u nizu njegovih publikacija, knjiga posvećena velikom igraču Haška Ici Hitrecu, eto, nije dočekao tu svoju promociju. Cijelo obitelj ime programske ekipe Sporta nedjeljom, iskrena sućut, jedna od tema bit će u emisiji upravo to. Idemo head i idemo sa prvom temom. Opet smo vam priredili pravi spektakl. Imamo gotovo sve najvažnije iz svijeta sporta. Naravno, u središtu pozornosti nogomet i Dinamo. Imamo jaku studijsku postavu iz Maksimira. Mario Gavranović i Amer Gojak gosti su naše emisije. Imamo i jaku priču druge hrvatske nogometne lige. Samo za Sport nedjeljom govori uoči dvoboja sa Španjolskom predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Davor Šuker. Damir Bičanić, najbolji igrač rukometnog kluba u Zagrebu, bit će s nama u studiju. A javit će nam se i Lino Červar, izbornik reprezentacije i naravno trener PPD-a. U našoj novoj rubrici 5 minuta s predsjednikom gost je predsjednik Odbojkaškog saveza Ante Baković. Okuplja nam se ženska košarkaška reprezentacija, izbornica Anđa Jelavić, naša je gošća. Osim toga, vidjet ćemo plivanje i tradicionalno sportašima sa invaliditetom. Nagrađujemo i ove nedjelje, stoga mobitele, tablete, kompjutere, ruke i pravac Facebook stranica Sporta nedjeljom. Vraćamo se brzo. Prije ulaska naših Dinamovaca, naših gostiju, moramo najaviti prilog našeg kolege Vlade Turković. Naravno, svi već znamo, riječ je o Dinamu koji je ostvario veliki povijesni rezultat. Nakon 48 godina izborio je prolaz u daljnje kolo Europske lige. U proljeće. Dinamo čeka proljeće. Kratki rukavi, kratki rukavi. Ajmo. Jedva čekamo gledat Dinamo. Kao uvodni prilog prve teme emisije naših gostiju, neizostavno je Dinamovo prezimljavanje pod Bjeličini vodstvom. Izvrsna organizacija igre, disciplina, odlučnost i beskompleksnost ove generacije velika je odlika za još veći rezultat koji su nam pripremili. Vratili su nam osmijeh na lice i ono najvažnije, publiku na tribine. O Dinamu se priča, Dinamo je tema, jedino se još važe težina, odnosno veličina rezultata, da li je to ovaj ili prvi ulazak u Ligu prvaka 98. godine pod vodstvom Zlatka Cice Kranjčara. Uglavnom, Bjelica je pogodio s ovim igračima koje je doveo, kod njega se zna red u igri, a isto tako što i kad treba raditi. Pa evo, stvarno je bila super utakmica, dobro je završilo rezultatski, evo stvarili smo taj povijesni rezultat. Bila je teška utakmica, od početka smo kontrolirali utakmicu, zabili dva pogotka, poslije su nam oni zabili taj gol, ajmo reći, iz ničega, iz jednog šuta. No, ovo je nešto nemoguće, prije svega znam kakve smo pehove imali prijašnjih godina i znam da smo uvijek bili toliko blizu, a na kraju toliko daleko. I ovo je stvarno ovo ostvarenje snova. Za što živiš, za što radiš i za što na kraju krajeva i igraš i treniraš. Ako ćete biti nositelji, kako gledate dalje eventualno? Pa vidjet ćemo ko nas može zapast. Mislim, može vas zapast drugi neki Chelsea i ne znam Arsenal kao drugi, tako da to su teški protivnici. Ali vidjet ćemo. Mi prvenstveno želimo biti prvi u skupini, imamo sve sad u svojim rukama. Možemo neopterećeno igrati za razliku od drugih i pa onda ćemo na proljeće vidjeti. Neopterećeno, apsolutno neopterećeno ići u proljeće. Kako je bilo igra pre 20.000 ljudi? Pa lijepo, uvijek kad je pun stadion, stvarno je predivan užitak i mislim da igrači mogu samo rasti u takvoj atmosferi i davati još možda malo više od onoga što realno mogu. Nije bilo nijednog incidenta, sve bilo u redu? Pa predivno da smo danas utakmicu bez jedne baklje završili. To pokazuje da naši navijači mogu na pravi način bodriti momčad i ja im se zahvaljujem na tome u ime cijeloga kluba. Jako nam je važno da
protiv Anderlehta opet napunimo stadionom, opet da i oni svi skupa imamo mogućnost odigrati još jednu veliku utakmicu i zahvaljujući takvom ponašanju naših navijača mislim da će to biti moguće. Evo nas nazad, poštovani gledatelji, dobrodošli na 537. izdanje emisije Sport nedjeljom. Dugo trajemo, 13 sezona. Naslovnica našeg tjednika Max, partnera Sporta nedjeljom, je Amer Gojak. Gle čuda, čiribu, čiriba i Amer Gojak, ali u društvu Marija Gavranovića, možemo reći jednog onih ubojitih tandema Maksimirski plavih, naši su gosti. Dečki, dobrodošli i hvala vam na odazivu. Znam da je uvijek gužva, sad ste tražena roba, puno utakmica, puno presica, izjava, ali hvala vam na dolasku emisiju Sport nedjeljom. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Ma daj, pa Amer, pa ti si dobar domaći, ti trebaš prvi reći hvala, jedva sam čekao da me pozovete. Hvala, jedva sam čekao da me pozovete. Znači, lagano, ovo je bilo i opa! Zaista, u ime cijele programske ekipe Sporta nedjeljom i svih sportaša, napose naravno navijača Dinama, čestitke na povijesnom uspjehu. Povijesni uspjeh kojeg sigurno, evo Mario, ja ću nekako od tebe krenuti iz razloga toga što si onako malo iskusniji, a nekako te doživljavam kao čovjeka koji je pobjednik, jer si odrađivao od kad si došao u HNL zaista istinski prave stvari kako za Rijeku, tako i za Dinamo. Jeste li svjesni toga ili ćete tek postati svjesni u nekom trenutku? Pa mislim da još nismo svjesni šta smo učinili, šta smo ostvarili, jer nije prošlo puno, par dana je tek iza nas. Ali znamo eto da je velika stvar ovo što smo uspjeli, jer mnogi prije nas su pokušavali, veliki igrači su pokušavali, nisu uspjeli da prođu tu skupinu, da dočekaju europsko proljeće. Mi smo uspjeli, mnogo nam je drago zbog toga. Amer, kad ispisat povijest, nemaš puno godina, tvoja karijera praktički tek sad, ako bude sve kako treba, a bit će, treba biti se onako garnirana lijepim, kvalitetnim rezultatima, već si ispisao povijest. Pišeš je sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine, mlade reprezentacije, sad malo i uskoro i sa seniorskim uzrastom, ali moraš biti ponosan na svoju participaciju u Dinamu u ovoj sezoni. M nastupi dobri, M borbenost na visini i ovo što kažemo ono ala Ibro, što svi kažu golovi. Pa dobro, hvala Bogu, sve se poklopilo kako treba. Stvarno imamo vrhunske rezultate i ja bih rekao da je ova pobjeda naša za sve igrače koji nisu uspjeli do sada ovo ostvariti. I eto, želio bih samo čestitati svima na tom uspjehu. Ali evo, Mario, i ti si rođen za ispisivanje povijesti, ali s našim klubovima, prvo sa Rijekom, evo sad sa Dinamom. Ko bi rekao kad si dolazio u HNL? Pa dobro, doka sam ja dolazio. I možda sam čisto da ja sam ja nadovežen. Jedno i drugo je povijest. Da. I Rijeka je povijest i Dinamo je povijest. Da, s Rijekom smo osvojili prvi puta u povijest kluba HNL. To je bio veliki uspjeh za taj klub. I eto, drago mi je da kad sam prešao u Dinamo, ponovo sam nastavio eto, s tim pobjedničkim nizom, trofeje, skupljam i nadam se da će tako i dalje biti. Kad je prije neki par tjedana Eltina bio Nenad Bjelica ovdje, mi smo nekako došli do definitivno do nekakvog zaključka da ste svi u Dinamu poligloti. Svi prijatelji 5 jezika, Bjelica 5-6 jezika, ti udaraš od talijanskog, francuskog, njemačkoga. Dobro, mnogo mi ti pomogao puno tome, jel? Dobro, meni je pomoglo što sam rođen u Švicarskoj, pa tamo učiš već u školi više jezika. Pa normalno da nogomet me odveo u više država da igram. I tako da sam naučio dosta dobro sve te jezike. Drago mi je zbog toga, mogu se sa svakim sporazumiti. A to je važno jer mi kroz emisiju Sport nedjeljom educiramo. Nije ovo samo klasično, je li Dinamo ili Hajduk, Rijeke igraju 4-4-2, 3-5-2, educiramo djeca u studiju. Neka znaju da je važno u životu znati jezike, upravo da sutra nikad ne znaš u stvari gdje te život nosi. Govoreći na neki način o Dinamu, često u novinarskim krugovima postavljamo si nekakva
ili razinu ili tezu razmišljanja da mi znamo u stvari procijeniti što se u stvari dogodilo s ovim Dinamom. Iznenađujuće svima, svi su strašno pozitivno, reći ću tako, frapantni kako to Dinamo dobro funkcionira, ali možemo li iz vaše slačionice, Amere, ti si već tu polako i starosjedioc, što se to dogodilo konkretno u Dinamu koji sigurno na neki način danas ne bi bio takav da se svih ovih godina, posljednjih 10-15 godina nije radilo kako treba. Ali što se sad poklopilo? Pa dobro, dosta je novih igrača došlo i naravno sve su to kvalitetni igrači koji su se brzo uklopili u našu ekipu. Došao je i novi trener koji je dobro posložio sve to i zbog toga imamo dobre rezultate i mi svi jedva čekamo novi trening i utakmicu. Jer svi smo kao porodica na terenu i ja mislim da zbog toga imamo dobre rezultate. Ali s obzirom na tvoje bogato iskustvo, Mario, daj mi reci šta to po tebi Bjelica ima specifično, recimo u odnosu na nekog drugog trenera s kojim si recimo radio u povijesti svojoj? Pa ima to da je došao i nije pravio razlike između nijednog igrača, svakome je dao priliku i stvarno evo imamo dosta igrača u slačionici. Skoro 30 igrača i svaki je zadovoljan da je tu u ovom klubu. A to nije jednostavna stvar i to mislim da je trener tu stvarno veliki posao uradio. Facebook stranica Sporta Nedjeljom vas uvijek nagrađuje i ne samo u proteklim emisijama, nego i sad možete postavljati pitanja našim gostima. Jedno onako iz značajnijih ćemo pročitati i naravno nagraditi, ali prije nego što postaviš pitanje, ja bih samo... Amere, kako to baš da je svak koji je došao ove godine u Dinamo, da je pokazao se dobar? To stvarno mora biti ili strašan scouting ili strašno malo i doza sreće. Mislim, Oršića smo znali mi osobno jako kada je bio mali. Ali je napravio bum ovdje, uklopio se. Dilaver, Teofil, sad je nabraja nekog da preskočim. Stvarno su se baš, ali svi pokazali ko pojačanje. Pa dobro, Dinamo je sigurno... Dobio odradio prijelazni rok i dobio kvalitetna pojačanja i kao što sam i rekao, tu je trener koji je sve to odlično posložio i naravno mi tu koji smo već bili, pomogli smo i njima da se što prije naviknu. I ja mislim da veoma sam sretan zbog ovih rezultata koji sada postižemo. Daj mi reći, kakav je ovaj kit Dilaver? On stvarno ono, frajerčina. Pa jest, kad sam i malo mlađi opustimo... Slušaj! Kad sam i mlađi opustimo, tu su stariji igrači uvijek da nam kažu da to ne treba tako, da trebamo još jače raditi, jer kako se kaže, svaki dan je novo dokazivanje i uvijek se moraš dokazivati u ovom poslu. Odlično. Predvodnik opuštanja si ti, mogu pretpostaviti. Pa jest, ima nas tu dosta, nisam samo ja. Djeva, pleše! Tko želi biti milijunaš, zovite njega, Joker zovi. Šalimo se. Ali imaš jedno pitanje, molim te, za koga, za Marija ili za Amera? Za Marija, pitanje od gledateljice koja je postavila na stranici, na Facebook stranici Sporta. Vedrana. Evo, dobar dan. Pitanje za gospodina Gavranovića. Da ste mogli birati, da li bi izabrali hrvatsku reprezentaciju? Mario. Pa teško pitanje, jer ja kad sam dobio poziv za Švicarsku, u tom trenutku nisam bio dobio poziv za Hrvatsku. Bila je velika tada konkurencija u napadu, tako da nisam se našao u toj situaciji da moram birat, nego u tom trenutku je za mene bilo, mislim, najbolja solucija da odem za Švicarsku, jer igrati za reprezentaciju je velika stvar u karijeri, tako da... Na kraju krajeva otišao sam na dva svjetska prvenstva, tako da drago mi je tako kako sam izabrao. Ali nevjerojatno kako je prst sudbine i u stvari igra života tebe dovela u Hrvatsku, otkrhnut zub, jel tako, od strane Mancea. Na kraju se on postavio kao sportski direktor, doveo te u klub, u Rijeku i sad iz Sarakursa, jedne švicarske uređene, moderne, prave države u kojemu se puno stvari za razliku od nas. Kako ti djeluje HNL, kako ti djeluje Hrvatska, kako ti djeluju u stvari sada neki novi momenti koji su se dogodili, a to je nešto što je normalno bilo već prije, neću 50, 20 godina u razvijenim zemljama, ovi novi tereni.
Dakle, nema više vaterpola za sada, to se automatski reflektira na kvalitetu igre. Da. Drago mi je to da su ove sezone su promijenili travnjake u HNL-u, jer velika razlika između švicarskog nogometa i hrvatskog, koji sam ja primijetio odmah, su bili ti loši travnjaci. I to je normalno da utječe na kvalitetu, jer smatram i mislim da u svakom klubu HNL-u ima dobrih kvalitetnih igrača, ali ako su tereni loši, teško je to pokazati. A ove godine to moramo pohvaliti sve terene. U HNL-u su dobri i imamo priliku da pružimo maksimum. Govoreći sad o HNL-u, isto kvaliteta ove ekipe, Amere, da se prešaltate, reći ću bezbolno. Kolega sa Hrvatske radiotelevizije u razgovoru koji smo imali kaže Dinamo kao malo promjenjivije igra u HNL-u. A moje protupitanje je bilo, recite mi kolega, a koji je rezultat na kraju? Pa Dinamo je pobjedio. Dakle, vi uspijevate držati tu jednu dobru kolotečinu u domaćem prvenstvu, domaćem kupu. Pogled na ljestvicu govori da ste dominantni. Ali ajde opet da pitam, i u tom našem prvenstvu koje je kvalitetnije svaki iz godine u godinu, ko tebi osobno ovako, protiv koja ti je gušt igrat, ko ti je onako najprotivnik za napalice? Pa ne znam, meni osobno najviše volim igrat protiv Osijeka, jer nekako najviše se protiv njih naložim. Mislim, također mi je dobro... Ne, vjerojatno. Ja sad mislim da ćemo reći Hajduk, Rijeka, ono izbali Osijek. Ali naravno, pozdrav našim Osjećanima, da pače. Ali također mi je isto volim igrati protiv Hajduka i Rijeke, i tu je atmosfera isto. Stvarno je čudo i... Eto, ali meni osobno najviše protiv Osijeka. Gavro, ti nekako se čini, sad ću ja reći kad igraš protiv Hajduka. Pa tu i tamo. Ono. Tu i tamo. Opa! Tu i tamo. Protiv Hajduka volim igrati jer je derbi, ali nekako mi smeta da svaki puta kad je utakmica protiv Hajduka uvijek budu neki neredi, uvijek nešto zasmeta igri i tome što bi trebalo biti jedino važno, a to je nogomet. Tako da meni su ljepše ove utakmice, na primjer protiv Rijeke, ili Osijeka i tako da. Gdje se samo u stvari isključivo radi o nogometu. Mario, ti si u reprezentaciji Švicarske. Naravno, Švicarska igra u A ligi nacija sa Belgijom i Islandom. Da, Islanda smo dobili već dva puta. Tako da... Ali pozdravite Lukaku, zaboravio sam ti kazao, poslao mi poruku, govori pozdravi Gavru. Da, sljedeće nedjelje je uzvratna protiv Belgije kod nas doma, gdje nam je dovoljno minimalna pobjeda, da budemo prvi u skupini i da idemo u to polufinale, finale Lige nacija. Nadamo se da ćemo uspjeti. Vi imate Sjeverna Irska, Austrija i sad igrate tu u stvari meč loptu, recimo, sa Austrijom, koliko sam shvatio, je li tako? Pa jesu, igram protiv Austrije i ja mislim da će biti dosta naših navijača na stadionu i da će nas oni nositi prema pobjedi. Ja mislim, nadam se pobjedi protiv Austrije. Naravno, želja je u Savezu Bosne i Hercegovine da BH reprezentacija, koju stvarno iskreno želimo, jer imamo puno prijatelja u Bosni i Hercegovini, da odete u rang Lige nacija više. Je li to prosinečki stavio sebi za cilj? Pa jeste, ja mislim, sigurno da jeste, i svima je to onaj cilj da završimo kao prvi u grupi i da se na taj način kvalificiramo i to. I ono što je vrlo važno, nikad više igrača, čini mi se, iz domaće lige. Pa jeste, u reprezentaciji. Jeste, Premier liga se dosta popravila i tamo su se tereni isto dosta dobro su se napravili. Sigurno da igrači iz te lige mogu dosta više da pokažu, što selektor to prati, i sigurno da su to sve kvalitetni igrači. Da, znači, dame i gospodo, dragi prijatelji, samo jedan kratki predah uz reklame. Vraćamo se u studio, 537. emisija Sporta na jednom, 13. sezona. Amer Gojak i Mario Gavranović naši su gosti. Ženama neodoljiv, a muškarcima odigraj novu nagradnu igru KTC-a. Posjeti naše supermarkete i odvezi se u novom BMW-u. Birajte mudro, više na KTC.hr. Ja za igru imam dara,
škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drugdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. www.plemenit.hr vas poziva. Sudjelujte u zlatnoj nagradnoj igri. Posjetite web stranice Plemenit.hr i odgovorite na nagradno pitanje. Glavna nagrada, zlatni austrougarski dukat slikom cara Franje Josipa. Zlato, vječni novac. Plemenit. Ne diže se. Ali to vas ne treba brinuti. Ugovorite kredit u Wüstenrot stambenoj štedionici. I kamata se neće dizati. Ostaće baš kako i treba, fiksna za cijelo vrijeme otplate. To može samo Wüstenrot. Znaš li da CD Vita ima vitamine za svaku prigodu? I kad si vježbao, i kad nisi vježbao uopće. Kada učiš do kasno, i kada jako, jako kasniš. Kad ti treba koncentracije, i kad imaš sve. Imamo vitamine za svaku prigodu, baš svaku. CD Vita. A1 časti i dalje. Uzmite novi smartphone, jer postojeći korisnik koji odabere novu mobilnu liniju dobiva čak 1200 kuna popusta na uređaj. Preuzmite Moj A1 aplikaciju i čeka vas 10 GB na poklon. Nazovite odmah ili posjetite A1 prodajno mjesto. A1, naš vodič kroz nove oblike života. Ponudu ostvarite na prodajnim mjestima Semark. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. Tina, može još jedno pitanje od naših gledatelja na Facebook stranici Sporta nedjeljom? Svakako, evo još jedan gledatelj postavio je pitanje za oba dvojcu. Što sad kad ste proljećari, razmišljate li recimo o prvom mjestu u skupini pa onda u veljači neki lakši protivnik ili teži? Pa normalno da idemo na prvo mjesto, znači već sljedeća utakmica u Euroligi nam može potvrditi prvo mjesto, tako da ćemo se, da ćemo se pripremiti u toj utakmici sa istim ciljem, a to je da je dobijemo. Idete na prvo mjesto, tako? Tako je. Pa naravno, mi smo Dinamo i mi uvijek idemo na prvo mjesto. Ciljamo na najviše. Pa svakako, jer ovo što smo rekli, dakle sad je to proljeće tu, ta jedno proklestvo, pola stoljeća koje traje, otišlo negdje u povijest, u ropotarnicu i vjerujemo da se više nikad neće ponoviti ovako veliki sraz. Gledao sam negdje neku statistiku prije neki dan, i znaš u čemu je Hajduk jedino bolji od Dinama? U čemu? Više puta dočekao proljeće, ali zadnji put kad su bilo je to davno, a zadnji naš protivnik, nego klub. Šta mislite ko je bio zadnji protivnik? Pazi sad, ja kao glumim pametnog frajera. Protivnik? Ne, protivnik, klub, hrvatski klub koji je dočekao proljeće. Šta mislite onako koji bi mogao biti? Gavro? Ne znam. Nije Hajduk, nije Rijeka, nije Osijek, nije Dinamo. Ha! Varteks. 99. godine, tad su igrali zadnji kup kupova. Dobro, to je malo statistika, ja to baš ne volim, ali negdje pripremajući se za razgovor sam pronašao taj detalj. Dakle, zaista jako, jako dugo nismo imali jednu takvu lijepu priču. Sada, kada promišljamo o tom proljeću, logično je kad gledamo tablicu Hrvatske lige da imate tako dobar širok roster, da već sad polako možete ganjati to prvo mjesto u skupini, ići na prvo mjesto u hrvatskom prvenstvu, što čisto sumnjam da se može nešto dramatično promijeniti. Znači li to da se mudrim jednim sada promišljanjem u klubu može stvoriti stvarno jedna dobra ekipa i da se ode u tu ligu prvaka? Jer ovakav Dinamo na ovaj način kako vi igrate, pressing, energija, brzina, treći gol koji ste zabili, to je bilo demonstracija modernog nogometa. Amere, Liga prvaka, a? Pa dobro, ja bih skroman i reći da mi idemo korak po korak. Prvo imamo nedjelju protiv Lokomotive, to je sada najvažnije, taj HNL. I onda poslije toga ćemo razmišljati o ostalim koracima, ali što da ne. Imamo stvarno dobru ekipu i imamo tu ekipu za Ligu prvaka. Mario, vratila se publika. I opet se priča o Dinamu. U Zagrebu. O Zagrebu i govorimo, Bože moj, ali ono što se nekako spominjalo kad je hokej bio u igri, onako to uzbuđenje, adrenalin, karta, više nakon ohoho vremena zaista govori se o Dinamu, kako napuniti stadion, kako doći do te karte. Prije je to bilo, rekli bi u Dalmaciji, na refule pojavljivalo se, ali sad je nekako ta konstanta. Osjetili su navijači da ovo nije instant Dinamo, da je ovo jedan Dinamo koji zaista vrijedi. Da, mislim da nisu samo rezultati
pomogli tome, nego naša igra je privukla ljude ponovo na stadion. Mi ostavljamo sve na terenu, igramo dobro i to se ljudima sviđa i nama je izuzetno drago eto, da smo uspjeli vratiti ljude na stadion i nadamo se da će u sljedećim utakmicama pa i u HNL-u biti sve više ljudi da dođu da nas podrže. Onako nekako sad pred kraj ovog našeg razgovora, kakve su vam nekakve interne želje? Uvijek je nekako to vezano uvijek za reprezentaciju, ta reprezentacija je sjajan izlog, ona donosi tu životnu satisfakciju, to nije samo financijska, jer negdje financije su uvijek tu negdje, ali kad ste vi nogometaši u pitanju, mislim da je to odazivanje za reprezentaciju poseban osjećaj i emocija. Mario, ovako, što ti je želja? Došao si u Hrvatsku iz Rijeke, osvojio si titulu, s Dinamom si napravio povijesni rezultat, želja je standardizirati se u reprezentaciji. Gdje se vidiš? Kolega, u jednom razgovoru bili smo blizu, spominjao tvoj stil igre kao Gerd Müller. Je li ti Njemačka bila nekako želja ili neka druga destinacija? Onako intimno. Kad sanjamo, pa da sanjamo iskreno, kako treba. Iskreno, meni je ovdje prelijepo. Ne razmišljam o odlasku iz Dinama. U Njemačkoj sam bio. Nije da bi baš rado se vratio u Njemačkoj. Htio bi u Italiju jednom igrat, ako bude, ako ne, ovdje je prelijepo, moj je cilj uvijek isti, osvaja trofeja sa Dinamom i sljedeće godine ili ne one posle, da otići opet na Europsko prvenstvo sa Švicarskom. Nadamo se da će se to dogoditi. Sad, Amere, ili ću te pitat nešto privatno, ili ćeš plesat sa Tinom? Ja bih rekao. Dobro, ajde na privatno. Tina, znaš kako mi je drago? Znaš kako mi je drago da je jedan gost odbio plesati sa Tinom? Konačno, ma joj, ljubite Ante. Ante, to je samo pre. Hvala ti na dolasku emisiju, tebi i Mariju, ali ću te pitat sve jedno. Emocija, pjevanje, ples, voliš to, voliš, zabavan si, držiš atmosferu. Voliš i medija, vidim da i mediji vole tebe. Nekako, na pravom si putu da onako budeš prava jedna hollywoodska zvijezda. Šalim se, ali imaš taj duh. Tako sam po karakter, uvijek nasmijan i opšten i kad se slavi uvijek sam tu među prvima. I eto, ostvarili smo taj veliki uspjeh i naravno da ću slaviti sa ekipom. A što se tiče tog plesa, protiv Osijeka kad smo zabili gol, vidio sam da kako navijači slave i onda sam i onaj počeo slaviti i to je nekako spontano sve došlo. Mare, ti si obiteljski čovjek, mi stariji ljudi, znaš kako je, ne smijemo puno. A daj mi reci za ove brojne obožavatelje, pazi, cijela Hrvatska te gleda. Znači, je li Amer Gojak, zadnji put kad si bio u emisiji, si bio slobodan? Jesi li sad slobodan? Nisam. Kad nema veze, ali svakom slučaju na ove dame koje te gledaju, neka rado dođu na Dinamo i pogledaju tvoje igre. A ovo Slobodan, to je naša interna muška priča. Hvala ti lijepa na dolasku, sjajne igre ostvaruješ u Dinamo i baš smo ponosni na neki način što si prvi jedan od rijetkih novih igrača u Dinamo imao hrabrosti doći pred velike auditorije Sporta nedjeljom. I evo, to se na neki način onako onaj gore vidio pa te i nagradio i neka to tako i bude i dalje. Hvala ti lijepa na dolasku. Hvala vam na pozivu. Mario, šta da ti kažem? Drži se, zabijaj ko Gerd Müller, sve svoje želje ostvari i neka te, i u stvari oba dvojice, neka vas duži period ovdje, onda ćemo zaista svi sigurni smo uživati u pravim partijama Dinama kao što je bilo ove godine. Hvala vam lijepa na povijesnom uspjehu. Hvala. Dragi prijatelji, mi ćemo sad polako predahnuti jedan kratki predah i ja bih krenuo, Tina, ako si ti spremna, prepuštam tebi prvu hrvatsku nogometnu ligu, odnosno drugi razred naše nogometa. Si spremna? Svakako, evo, predah pa se vraćamo odmah. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr.
Odlični su bili i Gavranović i Amer Gojak, uvijek lijepo ih je čuti. Uvijek zabavno s njima. Samo mi je žao što nije za plesa. Treba se za plesat. A ono stvarno, moram ti reći, ono meni se ne čini ko neki ples. Ono je... Trebala si ga uzeti baš zato, ja znam, vi ste okej. Dobro, bit će, okej smo si, ali bit će. Pitanja na našoj Facebook stranici i dalje su aktivna za naše goste. Pročitali smo neke, ali aj molim te ti pročitaj da ne ispadne da ja govorim o sebi. Evo. Moram reći o kome, ko postavlja pitanje. Pa normalno, ovaj put moraš. Evo, Zvonimir Lončar kaže, dobar dan, za vrhunskog voditelja pitanje, kako je biti najbolji voditelj na ovim prostorima? Hvala. Teško. Teško? Teško, teško je biti ta slava. Ta slava, ta popularnost, taj pressing na tvojim ramenima. Ti novci, to je, ljudi, fenomenalno. Hvala Zvonimiru. Hvala Zvonimiru, ali to ću ja riješiti nagradu. A molim te još pročitaj, Ivan, jedno pitanje koje je bilo, doduše William Wallace se predstavio, ne volimo baš da se predstavljate po ovim televizijskim imenima, je li tako? Ali recimo da je obožavatelj Marija Gavranovića dok je počeo igrati za Šalke, tada je bio i gledao ga i prvi put čuo za njega kao igrača. Kada bi mogao birati, bili izabrao reprezentaciju Švicarske ili Hrvatske. To je Mario odgovorio. Mario odgovorio. Pitanje. Kasno baka s kolačićima prošla što se Hrvatske tiče. Ajmo mi na Hajnel. Tako je, odigrane su utakmice prve Hrvatske nogometne lige. Hajduk je dobio Inter sa 3-0. Idemo vidjeti sažetke te utakmice. Evo, Samira, je poraz na Poljudu. Krenuli ste, rekao bih, dosta hrabro, visoko ste izašli. U tom prvom poluvremenu imali tu prvu priliku u trećoj minuti. Nakon toga niste bili toliko efikasni prema naprijed. To kad smo krenuli, tak sam ja kriv. Ja sam pripremao ekipu da na praznom Poljudu se može igrati, da možemo parirati. Očito sam pogrešio, očito sam u veliku zabludi. Mislim da je krajnje vrijeme da se prestanemo lagati, da smo mi izuzetno limitirani i da će to biti grčevita borba za opstanak ako se u zimskom prelaznom roku ne pojačamo u svakoj liniji po jednog igrača. Ovo je veliko razočarenje za mene, imam previše plašljivih, imam previše premalo fajtera u ekipi, dovest ćemo 2-3, već imamo nešto i jednostavno ovo nije nogomet koji ja želim, ovo nije ekipa kako ja želim i zato sad nek bude jasno zašto sam ja slavio bod protiv Slaven Belupa. Da, vjerujem da ste sličnu poruku uputili igračima u poluvremenu u slačionici, ali nije bilo prave reakcije u nastavku. Znači, prvu poluvremenu smo bili jako loši, a drugu smo naglo popustili. I to je sav moj komentar. Evo, zarana je pobjeda, rekao bih, nije mogla doći u boljem trenutku za vas nakon 5 utakmica bez pobjede u prvenstvu. Jedna danas dobra predstava i uvjerljiva pobjeda. Pa je, mislim da smo danas, što je jako bitno, nismo primili gol, što je bilo baš ono u zadnje vrijeme svaku utakmicu protivnik mi ima jedan ili dva udarca na gol i to bi završilo u mreži. Večeras to nije bilo tako, zbilja su momci odigrali jednu dobru kvalitetnu utakmicu, ali mislim da još je puno rada pred nama, ne smijemo se zadovoljiti s ovim, jer ovo je moramo biti iskreni, pošteni, premalo za Hajduk. Imali ste kontrolu svih 90 minuta? Je. Zbilja smo imali kontrolu utakmice, momci su igrali dobro. Mislim da poboljšanje se vidi, ali još jedan put ponavljam, moramo puno, puno bolje. Evo, vidjeli smo sažetke utakmice Hajduk-Inter, a idemo sad na utakmicu Slaven Belupo-Osijek, gdje je Osijek pobijedio 2-0 Slaven Belupo i nova vijest je da Tomislav Ivković više nije trener Slaven Belupa. Idemo vidjeti što se dešavalo na toj utakmici. Gospodine Ivkoviću, teška utakmica, još jednom opet problemi sa napadačkim dijelom igre, već nekoliko kola bez zgoditka. Činjenica da smo 4 utakmice bez gola, da nismo opasni, da ne dolazimo u šanse, da ne uputimo nijedan udarac van 16 metara, a onda na drugoj strani primimo gol iz prve šanse. Isto tako svaka greška se kažnjava. Međutim, sve kad zbrojimo loša utakmica, prvo poluvrijeme loše s jedne i s druge strane, drugo poluvrijeme isto ništa nogometno kad bi gledali. Gol Osijeka i velemajstorski gol Maloga Pilja. Ali utakmica ko utakmica, ništa naročito. Mi smo kod 1-0 bacili sve karte na to da bi izjednačili. Međutim, onda nas je dokraćio gol Pilja. Nije nam drago, nismo sretni, nesretni smo zbog toga što se desilo, ali tako je kako je. Čestitam Osijeku na pobjedi. Da, nije lako, sad još slijede 3 gostujuće utakmice za redom. Iako ste ove sezone dobri u gostima, 5 puta ste otišli neporaženi sa gostovanjem.
Ma je, nije uopće problem u tim utakmicama, nego evidentno da nam sada ova pauza će dobro doći. Vratit će se igrači koji su bili kartonirani, ali isto tako i ove utakmice pokazuju isto na koji igrače se može računati i na koji igrače se ne može računati. Gospodine Zekić, 90 minuta, pa da budem iskren, ne baš pretjerano lijepe utakmice. Na kraju ipak ono najvrijednije u vašem džepu, 3 boda nakon 2 zgoditka u drugom poluvremenu. Pa složio se da nije bilo to nešto, nekakva ljepota, nismo danas ne došli iskreno igra s nekom namjerom u tom smjeru, jer odigrali smo dosta dobrih utakmica, dosta šansi potrošili danas, zaista nismo htjeli ići u divljanje. Kad podvučem koliko imamo zaista problema iz ostanaka, ovo mi je jako, jako draga pobjeda i čestitam svojim igračima, nek se odmore sad 2 dana, idemo se dalje pripremati, nadam se da će biti kompletniji. Moja želja je da evo sad se kompletiramo, da budemo što zdraviji, da odradimo, zapravo sad prvenstvo tek i počinje, da odradimo to da najbolji mogući način do zime, a na zimu moramo se malo opet osvježiti, da je skoro pojačanje, momčad koja stremi ka vrhu, jednostavno mora tako razmišljati. Da, vratili ste se sad na 3. mjesto opet. A vratili smo se, nama je želja naravno, Dinamo je nedostižan, vrlo vjerojatno, ne vrlo vjerojatno, nego zaista jesu po svojoj kvaliteti, po prezentacijama. Borit ćemo se tu s Lokomotivom, s Rudešom, Rijeka će se uključiti, tako da prvenstvo je opet jako zanimljivo, pod nas svaka utakmica jako bitna. Sad opet nas očekuje znači gostovanje protiv Lokomotive, pa imamo Rijeku, pa imamo Hajdukup, tako da puno izazova, baš se radujem tome, evo, hvala Bogu, nadam se da će ovi igrači se vratiti, da će se Bočka oporaviti, Henti, i da ćemo onda biti puno. Ako ništa, imat ćemo puno više mogućnosti za rotaciju. Ostala nam je za pogledat još jedna utakmica, Gorica-Rudeš. Rudeš i dalje samo sa 2 boda na dnu ljestvice. Idemo vidjeti sažetke ove utakmice. Prvo ćemo čuti da što kaže trener Lozo. Eto, imali ste i svi svojih šansi, ali na kraju ostali ste prekratki za taj jedan gol. Tako je, imali su svoje šanse, nažalost primili tako naivan gol, ali to se računa. Nažalost, danas i nismo imali ni sreće u toj završnici i nismo zabili zgoditak, ali smo ga primili opet na glup način, ali ne smijemo potonuti, moramo se vaditi dalje i tražiti šansu negdje drugo i to je to. Sad slijedi reprezentativna stanka, kakav je sad plan i program rada? Plan i program je isti, znači imat ćemo, dalje radimo razvojno taktički i tehnički da podignemo ekipu na veći nivo. Imamo prijateljsku utakmicu i nastavljamo gdje smo sad stali, nastavljamo dalje. I onda ćete dočekati Inter koji je također u ovoj donjoj zoni u borbi za ostanak. Tako je, sa ovom današnjom utakmicom nama krećujemo reći te lakše utakmice kojima mi moramo tražiti našu šansu. 6. zastupna pobjeda u gostima za vas i ono što ste priželjkivali, trenutno ste na 3. poziciji na ljestvici. Pa fenomenalno za nas. Ja moram priznati da se osjetila utakmica s Hajdukom gdje smo bili bez energije u nekim momentima, ali imali smo plan B. Na poluvremenu smo povukli 1 potez, poslije smo povukli 2. i to je rodilo plodom. Mogli smo još poslije da smo bolje razigravali u završnici, smo bili mirnije, mogli smo možda zabiti još koji pogodak, ali bojali smo se nakon toga da nešto ne zaluta u našu mrežu. I najbitnije od ovog svega je 3 boda i imamo pauzu gdje ćemo se dobro odmoriti i pripremiti za zadnja 4 kola. Sad ova 2 tjedna, kako ćete ih iskoristiti? Pa odmori se, sad imamo 3 dana slobodno, poslije normalno u srijedu je prvi trening i u subotu igramo prijateljsku utakmicu, kao i uvijek sve i pripreme za Istru. Istra također je jedan od tih klubova koji su u borbi za ostanak, s druge strane vi ste u borbi za Europu. Pa dobro, svaka je utakmica teška, igra se 4-kružno, ja smatram da je sve to 50-50, bitno je jako kako uđeš, naravno ovo je nogomet, sve je moguće, doći jednom i nekakav poraz sigurno, ali ovo je samopouzdanje veliko za nas i na dobrom smo putu i samo trebamo tako nastaviti. Dobrodošli nazad, ja i ti, ko će prije, a? Tako će, je, osim... To se volim kad se s tobom fajtam za eter, ne dam ti puno. Idemo na drugu ligu. Prvu ligu smo odradili, idemo na drugu ligu. Odigrano je 12. kolo 2. Hrvatske nogometne lige. Hrvatski dragovoljac Dinamo 0-1, Sesvete Kustošija 3-0, Šibenik Varaždin 2-0, Solin Zadar 2-2, Lučko Dugopolje 1-1, Međimurje Osijek 2-1. A naše kamere bile su u Šibeniku, Čakovcu, Sesvetama i Solinu. U Šibeniku je odigrana derbi utakmica 12. kola 2. Hrvatske nogometne lige između domaćeg Šibenika i Varaždina.
Domaćini su pobijedili 2-0 i tako pobjegli Varaždinu na 5 bodova prednosti na prvenstvenoj ljestvici. Prve minute susreta prošle su u inicijativi domaćina, koji je i rezultatski brzo došao u prednost. Šibenik je poveo u 20. minuti nakon lijepe malo nogometne akcije u 16. Varaždina. Bulat je na kraju 1-1 svladao nemoćnog Mrmića. Početak drugog dijela u 48. minuti donio je novi šok za Varaždince. Ampem ulazi u 16. s desne strane i slabo čuvan upućuje precizan udarac u suprotan kup Mrmićeva gola. Varaždin je sada ostao na 4. mjestu prvenstvene ljestvice. Najveći konkurent je izravni ulazak u prvu ligu je Šibenik, koji ima 5 bodova prednosti, ali usto i utakmicu manje. Sesvete su pak na minus 2 boda od Varaždina i prijete. Kako bi se u potpunosti raspala situacija na prvenstvenoj ljestvici, slučaj je baš htio da Varaždin i Sesvete igraju u sljedećem kolu druge hrvatske nogometne lige. Nakon tog kola na rasporedu je zimska pauza. Karačić je nakon poraza bio jasan. Ova momča treba pojačanja. S velikim zanimanjem čekala se ova utakmica u Čakovcu, jer njihovo Međimurje u posljednjih 5 susreta ne zna za pobjedu, a niti za bilo koji upisani bod. U 12. kolu druge hrvatske nogometne lige došao im je nezgodan protivnik, Osijek 2, koji u dobrom nizu pobjeda te pri samom vrhu ljestvice, no isto tako njihov odličan znanac još iz treće lige. Iako su svi znali sve jedni od drugima, krenulo se vrlo oprezno, a prva šansa zabilježena je u 6. minuti, kada na jedan loši ubačaj Špoljarić dobro pronalazi šansu sam za sebe, no Kukić i Vratnica sprječavaju gol. U 37. minuti Međimurje dolazi do rijetke prigode za udarac u prvom dijelu. Munivrana je pucao daleko preko gola. U drugom dijelu krenulo se puno življe, pa su već u 46. minuti Osjećani zaprijetili preko Kajmakova, koji lošije reagira. Za razliku od iduće akcije, kada je dobro povukao po desnoj strani, odlično pronašao između Kukića i Ptičeka neumoljivog Špoljarića, kojem je ovo već 8. pogodak sezone, igrala se 48. minuta susreta. Domaćin tada svjestan da mora nešto promijeniti, dodaje gasa, pa u 60. minuti Marić dobro prolazi po desnoj strani, vraća povratnu na rupe terca, gdje pa Tafta odlično reagira te poravnava na 1-1. Iako bi čak bili zadovoljni bodom nakon dugačke suše, Međimurcima se ipak osmijehnula sreća u 90. minuti. Slobodan udarac je na rubu 16-terca, a kad je tako, onda se zna da Režić puca iz takvih pozicija. Ima on to u svojoj desnici, što je potvrdio za veliku pobjedu i slavlje u Čakovcu. Smo igrali protiv jako kvalitetnog protivnika. Nismo znali da nas čeka teška utakmica, gdje nećemo imati puno šansi. Da moramo biti strpljivi, moramo biti uporni. Evo, još jednom im čestitam na zasluženoj pobjedi. Stvarno su danas odradili jako dobru tekmu. Posebne pohvale zbog toga jer smo bili u rezultatskom minusu pa smo se vratili, što nije lako, pogotovo protiv ekipe koja je tako dobra kao ekipa Osijeka. Totalno dva različita poluvremena. Pa evo, prvo bi nazvao tak nekakvom šahovskom partijom gdje smo praktički igrali 45 minuta jedni i drugi bez šanse, bez nekakve polušanse uopće, nekako nadmudrivanje, puno duela. Drugo poluvrijeme, evo, taj gol je otvorio utakmicu, još jednom velim, hvala dragom Bogu, bili smo uporni, bili smo željni te pobjede, bili smo željni prekida tog crnog niza i evo, jako smo sretni da smo konačno i dočekali tu pobjedu. Evo. Ne volim previše neke alibije, izgovore tražiti, jednostavno poraz kao poraz, sad je li to odrastanje, neopreznost, neka druga stvar, ne znam, ali na kraju izgubili smo utakmicu, trebamo vidjeti šta nije bilo dobro, pokušati to ispraviti i imamo još jedno kolo. Nadamo se da ćemo se tu dobro pripremiti i na kraju zaključiti polusezonu sa pobjedom. Bez obzira na ovaj poraz, Osijek je do sad ovih zadnjih par kola izgledao fenomenalno, onako u tišini radite i evo vas gore pri vrhu upravo. Da, pa zato je malo i žal što u biti eto, ovako smo izgubili već jednu utakmicu u Dugopolju, u nadoknadi iz prekida. Šteta jer volimo
se nadigrava, težimo igri, ali isto tako želimo biti dosta i natjecateljska ekipa, tako da svaki bod nam je isto tako bitan i želimo biti što je moguće konkurentniji i vrhu, ali eto, da, još jedno kolo pa ćemo vidjeti, nadamo se da ćemo moći zaključiti polusezonu pobjede. Sretno dan. Hvala također. Hrvatski dragovoljac dočekao je lidera prvenstva ekipu Dinama 2. Plavi nisu dozvolili nikakvo iznenađenje, slavili su rezultatom 1-0, a jedini pogodak na utakmici djelo je Ilije Bagarića u 39. minuti utakmice. Na zapadu metropole Lučko je dočekao Dugopolje, sraz klubova koji će vjerojatno ove godine jako paziti na svaki bod u prvenstvu. Domaćina je šokirao već u prvoj minuti utakmice pogodkom za Dugopolje Nikola Prelčec. Vrijedan bod domaćinu je drugom poluvremenu osigurao Denis Ceraj u 54. minuti dvoboja u Lučkom. A u Sesvetama je Marko Tolić poprilično zapaprio Kustošiji svojim pogodcima. Sesvete su slavile 3-0, a prvi pogodak Tolića vidjeli smo u 48. minuti. Na 2-0 povećao je Mario Vasilj u 72. minuti, a Marko Tolić sjajno poslijepodne u Sesvetama okončao je svojim drugim pogotkom u sudačkoj nadoknadi utakmice. Bila je to vrlo važna pobjeda ekipe koju vodi vrijedni mladi trener Sesveta Dino Babić. Evo ga, čuli smo naš prvi i drugi razred hrvatskog nogometa. Jesmo. Reprezentacija nam igra ovog tjedna, Ligu nacija Španjolska, pa onda Engleska. Konačno sa publikom u Maksimiru, nakon 1.200.000 godina. Davor Šuker ekskluzivno za Sport nedjeljom o toj utakmici koja nas čeka pred prepunim auditorijem. Evo, ponovo igrati reprezentacija, ali ćemo igrati ako Bog da, konačno sa navijačima. Pa, konačno. Ne znam da li smo naučili pouku, neću sad ponavljati ko papagaj, ali gle, nogomet se igra zbog navijača, navijač ima svoje pravo da bodri svoju momčad, ali da ne prelazi neke stvari u nogometu. Nadam se da hrvatski nogometaš, izbornik i nogomet to zaslužuje i nadam se da će biti velika fešta nogometna protiv Španjolske, jer imamo prekrasni protivnik koji će doći ovdje, koji će nas htjeti pobijediti, a ajmo nešto vratiti za onih 6-0. Ali generalno zadovoljan sam sa izbornikom, s igračima, Zagrebom i daj Bože da i nadam se da će biti pun stadion i da uživamo u puno golova. Hvala ti. Hvala vam. Dok rukometašice Podravke čekaju svoj dvoboj Lige prvaka, nekako rukomet nam je, ovaj klubski dio, ušao u elitu, odnosno jest u eliti, ali sada na muško-ženskoj platformi. Dok smo u emisijama prethodnim govorili o ženskom rukometu, sada ponovno malo muškom rukometu s pravom, jer uživali smo zaista gledati utakmicu Lige prvaka u Zagrebačkoj areni u kojoj je PPD Zagreb pobijedio Celje 24-22, osvojio vrlo važne bodove u tim međusobnim omjerima koji će biti vrlo važni za proć dalje, a onda smo pozvali vrlo kratko, ali slatko vjerojatno će biti našeg dragog prijatelja Damira Bičanića. Damire, lijep pozdrav i hvala ti na dolasku. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Hoćemo jedan mali pljesak, dečkić, ja? A zato zašto pljesak? Pogledajte kako se bori za svoj klub. Pogledajte mu oko. Je li to bio poljubac francuski ili je to bio udarac? To je bio skok na suho. Borba za život. Da. Borba za život. Znate kako kažu svi treneri, ono bacit se na glavu. Evo prvi put, pred kraj doslovno karijere. Čekaj, ja doslovno. I što najgore, nisam ni gol zabio. Gledali smo jučer utakmicu i ono što je najvažnije, ekstra, ekstra uzbudljiva utakmica. Odete na 4-5, pa to se ono već malo relaksira publika koje je jučer bilo definitivno jako puno, gotovo 7000. I onda naravno opet stiska s rezultatom, Slovenci dođu na gol za ostatke i tako dalje. Ali sve u svemu, kad vidimo pogled na ljestvicu ili ga bacimo, 6. mjesto PPD Zagreba sa 5 osvojenih bodova od 8 ekipa, Paris Saint-Germain prvi sa 14 bodova, maksimalnih 7 pobjeda. Kako je to sve skupa izgledalo jučer, kakav je bio dojam, opet grčevito, ali ono što je najvažnije, ponosni smo jer se nekako drži tenzija tog Zagreba s početka sezone kada je Lino rekao nemojte puno očekivati od nas, ali vjerujte mi, baš ćemo se boriti pa kud puklo da puklo.
Pa da, Lino nam je od prvog dana pokušao usaditi upravo taj mentalitet da budemo borbeni, jer ekipa se puno promijenila od prošle godine, nema više nekih iskusnih igrača, došli su mladići koji su relativno nepoznati i jednostavno preostalo nam je da igramo borbeno u obrani, da se bacamo za svaku loptu, a u napadu da igramo strpljivo i što je duže moguće, i to smo prikazali tokom cijele ove Lige prvaka i tokom SEHA lige, i za sada je to poprilično uspješno, što pokazuje i tablica. Jer kako si napomenuo, mi smo imali najteži raspored i čekaju nas poslije i domaće utakmice i protiv Skjerna i Zaporožja, Flensburga i Nanta. Znači, ima još puno prostora za osvojiti bodove i trenutno smo u odličnoj poziciji. Je li stoji konstatacija da ovaj Zagreb je nekako totalno drukčiji od drugih? Ja to nekako moram gledati zato što, zašto vas volim promatrati? Ne promatrati, baš s guštom vas gledam. Zato što vidim domaći proizvod, vidim te nekakve uglavnom golobrade muškarce, nemoj shvatiti doslovno, znam da vi volite ove Sulejman priče, a to je sad moderno. E ti voliš ove dečke? Ovo, ne, čekaj. No shave November, znaš kako sad to svi furaju. Jel? Da. A ti voliš ove radice? Znači, ne, pričamo o rukometu. Ne, dobro, ali recimo sa ženskog rakursa i buduće fiziologinje, znači onako... A znaš kako ti žene gledaju na to? Dama... Ako neko ima bradu, onda znači da je odmah iskusniji, mudriji, stariji. To ti je caka. Ajojojojojojoj, bravo, bravo! I bravo, Tina, ajoj, opa! Odlično, ali igrate stvarno muški. I je li to u stvari forte ove godine? Igrat ćemo maksimalno, pa kud puklo da puklo, jer kažem, kad pogledam skupinu Paris Saint-Germain, PIK Sebe, Nant, Flensburg, Skjern, Celje, Motor, pa to su stvarno reprezentativni uzorci. Pa je, vidjeli smo na početku sezone kakva nas grupa čeka. Jednostavno nema drugog načina nego da se svaka utakmica, je to glupo da se stalno u sportu ponavlja, ali da se ide na glavu i da se igra 100%. Mi jednostavno drugačije ne možemo i to smo pokazali jučer protiv Celja. Neki će reći da se dosta mučimo. Da, zato što sve te ekipe imaju budžete 3 ili 4 puta veće, samim tim i rostere igrača veće, i jednostavno mi se moramo boriti. Svaki igrač ima svoju ulogu, da li u obrani i u napadu, i ako svaki igrač da ono što se očekuje od njega, onda dođe rezultat. Negdje ljeto smo pričali, projicirali onako u ležernom okružju ti i ja kakav bi mogli gledati Zagreb, i onda smo rekli da Zagreb sustavno, ne samo na terenu, u struci, nego i organizacijski se, reći ćemo, posložio na takav način da vrlo mudro, recimo to tako, trguje sa svojim novcima, sa svojom materijom. Dakle, vrlo se mudro i pozorno plati na svaku kunu koja je. Znači, potrošiti, odnosno prodati što skuplje, kupiti što jeftinije. Okrenuli ste se domaćim igračima i to je nekakav zalog u kojemu kaže Veselin Vujović: dajte priliku ovoj ekipi 2-3 godine, vidjet ćete što može napraviti. Jer to sam ja, kad sam bio u Zagrebu, htio napraviti mladu ekipu, ali tad se eliganjala četvrtfinalna priča Lige prvaka. Pa je, to je jednostavno formula koju naš klub mora pratiti, jer izuzev možda Dinama danas u Hrvatskoj, rijetko ko može financijski biti neovisan bez sponzora i, ajmo reći, razbacivati se sa novcem. Mi jednostavno smo primorani bili na kraju ove sezone dovesti puno mladih igrača, talentiranih, i početi sa nekom izgradnjom ekipe uz, recimo, Zlaju Horvata i mene koji smo iskusni. To su sve uglavnom mladi igrači za koje nitko nije čuo do ove sezone. Ali godinu po godinu oni će se izgraditi u kvalitetne igrače i svi se mi nadamo jednog dana da će biti i nositelji igre u reprezentaciji. Tako da sve skupa to je posloženo na način da probamo nešto napraviti ove sezone gdje nema imperativa, ali kroz, kao što si rekao, kroz 2-3 godine da se vidi rezultat ovoga rada što radimo danas. Mago di Umago, legendarni Lino Červar, koji muči svoje životne brige, ali ima još uvijek itekako energije za svoju djecu, kažemo to tako. Ajmo ga čuti kratko. Ne bi sport nedjeljom bio sport nedjeljom da mi malo ne presicu Zagreba ne
podignemo na višu razinu, da nije samo 6-0, 5-1, 7 u napadu. Pa smo ga pitali malo, ima li energije još uvijek u njemu, ipak je on jedan stariji, već polako gospodin, a on je to uskoristio na sebi svoj sve način. Pa dok budem imao energije, dok ja osjećam da se radujem svakom treningu, dok ja osjećam da želim biti ispred ostalih, dok ja želim biti najbolji, onda moram to prihvatiti, takav izazov. Još uvijek je to... Pa da, još uvijek mislim da mogu najbolji biti. Samo pitam, provjeravam, rekao pa sam svako 3-4 mjeseca da ćemo to postaviti pitanje. Pa, ko bi preuzeo ovako, svi danas vide tren u svijetu, samo pare, uzmi mi dobre igrače, onda sam ja dobar. Moja sudbina od Umaga, kad sam počeo kao trener i poslije u Italiji i tako dalje, gdje sam jako ponosim se na to. Imao sam hrabrost, dala sam, to mi je Bog odredio, da prekosim svemu i samom sebi ako treba i da uzimam one koji su otpisali ljudi, koji ne mogu. I da dokažem da i takvi mogu pobijediti. Kažem moju Istri, kažem, pitam, hoćeš ti gledati Istru? Kažem, koga da gledam? Ima i nekoga iz Zambije, imao 10 od 11, 10 stranaca jednog Istalina, Fonović, ne znam kako se zove. Ili, ne znam da sam pogodio ime, jedan je bio. U prošlom kolu jedan. A budući da mi nemamo niti koncept razvoja sporta u Hrvatskoj, onda je to dozvoljeno. Hoćemo biti Amerikanci, a daleko smo od toga. Evo ga, čuli smo, Lino Červar kaže, Zagreb se odlučio za taj totalni zaokret, domaći igrači, domaći proizvod. Pa sigurno da Hrvatska je uvijek imala puno talenata u svim sportovima i zašto ne to iskoristiti. Znači, Zagreb je i prije uvijek okupljao najbolje igrače, najbolje mlade igrače u Hrvatskoj koji su, znači, kroz godine dolazili i do reprezentacije. Mm-hmm. Znači, svi mladi igrači, svi nositelji reprezentacije danas, nositelji igre, su prošli kroz Zagreb. Znači, i Duvnjak, i Kopljar, i Stepančić, da ih sve ne nabrajamo. Svi su oni, znači, prolazili kroz Zagreba, dolazili su iz drugih sredina. I mislim da se to i danas pokušava napraviti, upravo kao što sam prije rekao, dovesti sve te mlade igrače, što Lino odlično radi, mm-hmm. on ih odgaja i kao rukometaši i kao osobe. I pokušava se, znači, kroz koju godinu njih dovesti na jedan nivo na kojem danas gledamo sve te igrače koje sam nabrao i da napravimo i novog Duvnjaka i novog Cindrića i ostale igrače. Samo kratko, sljedeća utakmica Zagreba je u Celju, je li tako? Je li možemo po tebi sada onako bar malo se početi nadati onako da zauzmemo tu poziciju za drugi krug? Pa možemo se nadati. Mislim da smo kroz ovaj period stekli dosta optimizma, da smo shvatili koliko možemo i koliko znamo, ali ipak ja ću reći prvi od sebe, a svi ljudi u klubu su bili, neću reći skeptični, nego smo imali malo onako bojazni. Dobro, niste znali. Kako će se to sve razviti. Jer ipak ako ti izgubiš 7 iskusnih igrača, nositelja igre i dovedeš 7 mladih igrača, ne znam šta očekivati. Pa da, pa sećamo se prošle sezone kada uđeš u jednu dubiozu rezultata, uvijek gubiš, uvijek mi nešto fali, ali izgubi utakmicu u konačnici. Onda krene ta nervoza. Tako, i onda je sve super krenulo ove sezone. Vidjeli smo da možemo, da se možemo nositi sa svim ekipama, i Parizom i Nantom. I sigurno da se nadamo prolasku u osminu finala, iako, još jednom kažem, naravno, nije imperativ, ali na dobrom smo putu. Ima li neko iznenađenje po tebi u ovoj Ligi prvaka, da te neko posebno dojmio od klubova? Ne mora biti naša skupina. Naš klub. Kratko i jasno. Joj. Ajmo sad zapljeskati Damiru Bičaniću, našem i velikom igraču, reprezentativcu, igraču Zagreba, kojemu želimo puno sportske sreće. I samo kraj, molim te mi reci, hoće li biti reprezentacija u siječnju spremna za medalju, iako opet stručnjaci kažu da ne smijemo staviti veliki uteg, da to nije više reprezentacija onih vele majstora kao nekad? Složio bi se i ne bi se složio. Znači, ne treba stavljati uteg, ne treba stavljati prevelika očekivanja. Mislim da mi vrijedimo za medalju, treba se puno stvari posložiti. Kvalitetu imamo, nositelji te naše igre igraju u najvećim europskim mm-hmm. klubovima i ja znam da će to Lino dobro posložiti i da se svi možemo nadati nekoj medalji. Damire, hvala ti lijepa na dolasku. Mi ćemo nastaviti dalje, kratki predah uz reklame, a onda idemo sa novom temom, 5 minuta s predsjednikom.
Ženama neodolji, a muškarcima? Odigraj novu nagradnu igru KTC-a. Posjeti naše supermarkete i odvezi se u novom BMW-u. Birajte mudro. Više na KTC.hr. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drugdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. Aspira, priča vašeg uspjeha. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. WWW Plemenit.hr vas poziva. Sudjelujte u zlatnoj nagradnoj igri. Posjetite web stranice Plemenit.hr i odgovorite na nagradno pitanje. Glavna nagrada, zlatni austrougarski dukat slikom cara Franje Josipa. Zlato, vječni novac. Plemenit. Enter. Ne diže se. Ali to vas ne treba brinuti. Ugovorite kredit u Wüstenrot stambenoj štedionici. I kamata se neće dizati. Ostaće baš kako i treba, fiksna za cijelo vrijeme otplate. To može samo Wüstenrot. Kada su vas zadnji put častili s 1200 kuna? Mi vas častimo sada. Odaberite Samsung Smart TV, jer postojeći korisnik koji odabere novu fiksnu uslugu dobiva čak 1200 kuna popusta na televizor. Uživajte u za jedan trio paket, sada 6 mjeseci bez mjesečne naknade. Nazovite odmah ili posjetite prodajno mjesto A1. A1, naš vodič kroz nove oblike života. Ponudu ostvarite na prodajnim mjestima Semark. Nije da nismo radili ovakve teme kroz emisiju Sport nedjeljom, ali zasebna rubrika 5 minuta s predsjednikom zamišljena je da ih malo protresemo onako u pozitivnom smislu, da čujemo što rade, kakvi su im planovi i koliko skrbe o svom sportu. Prvi na redu bit će gospodin Ante Baković i ovo je odbojkaških 5 minuta. Gospodine Ante, koliko je prošlo od one izborne skupštine i kakva je situacija u odbojci trenutno? Evo, prije svega dobar dan vama i gledateljima. Prošlo je godinu i pol dana. Sjetite se što smo bili, što su nam bile teme tu kod vas. Bili smo u nekim dugovima, punih problema. Danas, evo, hvala Bogu, nakon godinu i pol dana nemamo dugova, nemamo problema, samo smo fokusirani na sportske uspjehe i idemo dalje. Nešto se konačno počelo događati u odbojci, ne samo u reprezentativnom smislu, nego u klupskom. Evo, malo je mladost pokucala na vrata Lige prvaka. Nakon dugo vremena? Je, zahvaljujući dobrom vodstvu kluba Mladost na čelu sa Mirom Pavlovićem, uspjeli su se konsolidirati, napraviti ozbiljne pomake naprijed i evo, to rezultiralo sudjelovanjem u Ligi prvaka. Što je s drugim klubovima? Pa, drugi klubovi su tu Rijeka, Kaštela, Cemex, Marina Kaštela kod žena, Kaštela kod muškaraca, ima kvalitete. Što očekuje odbojku u ovoj kalendarskoj godini? Ima li puno zahtjeva? Ima. Prvenstveno, dogodine smo domaćini U16 natjecanja kod žena. Znači, domaćini smo Talijani i mi, s tim da je finale kod Talijana. Cure igraju Zlatnu Europsku ligu. Dečki igraju Zlatnu Europsku ligu, s tim da smo se kod dečki kandidirali za završnicu za Final Four. Imamo kod žena europsko prvenstvo. Evo, bit će zanimljivo. I ono uvijek teško pitanje, kakva je situacija s financijama? Tu se uvijek mučili su se većina saveza. Kako vi prolazite taj dio? Evo, hvala Bogu, mi smo danas, možemo reći sa sigurnošću, financijski neovisni. Zahvaljujući našem sponzoru HEP-u, mi smo u pozitivi i imamo dovoljno za sve ciljeve koje smo postavili. Jel stoji da je odbojka jedan od sportova kojem ne treba tako puno, ne treba mu veliki budžet da bi napravio veći iskorak u Europi?
Pa je, stoji. Znači, vi možete do nekakvog iznosa do 1 milijun eura, možete, ako vas malo sreća posluži, igrati Final Four Lige prvaka. Koliko vam treba za život da bi onako dobro funkcionirali? Pa gledajte, treba vam u Hrvatskoj 3-4 milijuna kuna ako hoćete da klub funkcionira onako bez ikakvih problema i stresova. A velim, to je danas utopija. Nismo spomenuli kakva je situacija s odbojkom na TV ekranima. Želimo je gledati što više. Lijepo je gledati cure na TV-u, dečke, kad je onako dečke, puna dvorana. Dečke, također, da. Jesmo, potpisali smo ugovor sa T-Mobile-om i na Areni Sport imamo u naredne 3 godine 150 utakmica prenosa odbojke. Evo, to je nešto što nikad nismo imali. Htjeli bi malo spomenuti opatijsku inicijativu, svakako hvale vrijedna akcija. Sigurno se slažete s dosta tih konstatacija koje su se tamo rekle. Gledajte, ja sam član te opatijske inicijative i jedan od 5 koji je krenuo s tim. Opatijska inicijativa ima za cilj regulirati financiranje sporta u Hrvatskoj, ali prvenstveno klubskog sporta, koji je danas zanemaren, on ovisi od ljudi koji su u lokalnoj upravi od jedne do druge, tako da je to, radi se dosta neselektivno. E sad, opatijska inicijativa je napravila jedan prijedlog koji je otišao svim važnim institucijama u državi u kojem bi se našli alternativni pravci financiranja sporta. Tako smo tražili da se taksa na boravišna pristojba, jel, kako se zove popularno, koja je u Hrvatskoj 7 kuna, a svugdje u svijetu je, ne znam, 3, 4 ili 5 eura, tražili smo se ta boravišna pristojba digne 1 euro, da bi se taj novac upotrijebio u sport i mi bi preko noći došli, ne znam, do 100, 110 milijuna eura samo iz boravišnih pristojbi. Znači ima mogućnosti, samo treba imati volje i želje i početi to raditi. I za kraj ovog razgovora, vaše nekakve želje neostvarene? Jedna sportska želja mi je tu, a to je izgradnja sportskog centra, nacionalnog tog sportskog centra, koji bi sadržavao jednu veliku dvoranu odbojkašku sa 3 terena, jednu beach volej dvoranu koja bi imala također 3 terena, unutarnja i 4 vanjska, jedan kompleks hotelsku jedinicu sa 50 hotelskih jedinica. Tu smo u pregovorima, gradonačelnik Velike Gorice Dražen Barišić nam tu smo u nekim razgovorima da bi to radilo u Velikoj Gorici. Oni su jako zadovoljni s našim prijedlogom da bi bili oni domaćini takvog jednog centra. Evo, to mi je ideja i želja i na to ću potrošiti naredne 2 godine da to dovedemo do kraja. Bilo je ovo 5 minuta s predsjednikom, gospodine Ante Baković. Hvala vam što ste došli u našu emisiju. A čekaju nas druge teme, drugi sportovi i Sport nedjeljom ide dalje. Ante, Tina, nastavljamo. Hvala lijepa našem kolegi Vladi Turkoviću. Evo, krenuli smo Tina sa novom rubrikom, a mi idemo dalje, imamo sjajne teme i dalje. Tako je, rumunski princ, rumunski princ je došao u Hrvatsku. Rumunski princ Radu posjetio Hrvatski paraolimpijski savez. Naše kamere bile su tamo. Pogledajte više u prilogu koji slijedi. Princ Radu od Rumunjske, proteklog je tjedna s čelnicima Hrvatskog paraolimpijskog odbora razgovarao o uspostavi bolje suradnje između paraolimpijskog odbora dviju zemalja, koji imaju slične probleme u skrbi za sportaše sa invaliditetom, koji u obje zemlje nemaju dovoljno ustanova za treniranje, a javnost nedovoljno poznaje njihovu zajednicu, uspjehe i poteškoće. Najpopularniji paraolimpijski sportovi u Hrvatskoj su, podsjećamo, atletika, plivanje, stolni tenis te zimski sportovi. Predsjednik HPO-a Ratko Kovač rekao je kako je Hrvatska jedna od rijetkih zemalja koja ima medalje s ljetnih i zimskih paraolimpijskih igara, no da sportaši i dalje prolaze kroz velike poteškoće kako bi trenirali. Gospodin Radu, princ Radu je veliki, daje veliku potporu paraolimpijskom odboru u Rumunjskoj za njihov razvoj i na tom tragu, evo, sada smo se našli da razmijenimo iskustva kako bi porazgovarali o onome što bi trebalo dalje ovoga činiti i uspostaviti jednu jaču suradnju još možda između dviju zemalja. Situacija u Rumunjskoj je slična i paraolimpijci i tamo nemaju gdje trenirati, te sami moraju plaćati korištenje sportskih ustanova.
Princ Radu, kao pokrovitelj sporta i paraolimpizma u Rumunjskoj, predložio je ministarstvima sporta i obrazovanja da se pobrinu da sportaši sa invaliditetom mogu i koristiti razne sportske ustanove u većem broju sati. A u većim gradovima poput Bukurešta i Zagreba takve ustanove bi trebale omogućiti u više gradskih četvrti, jer je takvim sportašima teže i putovati. In Romania both the national paralympic... Paraolimpijski pokret razvija se kao nikad do sada, sve više u svijesti u srcima ljudi i društva. Smatram kako je u europskim zemljama pozornost prema sportu, natjecanjima i rezultatima osoba sa invaliditetom divan primjer solidarnosti i pažnje prema onima koji pripadaju toj zajednici. Predstojeće predsjedanje Rumunjske vijećem Europske unije 2019. Princ Radu vidi kao priliku da se pozornost usmjeri prema paraolimpijskom sportu na području cijele Europe, te se nada da će HPO učiniti isto. Ovog vikenda na plivalištu u Savu održao se 46. međunarodni plivački miting Blanost 2018. koji inače je uvršten u kalendar LENA, Međunarodne plivačke federacije. Sudjelovalo gotovo 400 plivača iz 45 klubova iz Slovenije, Malte, Njemačke, Austrije, Srbije, Mađarske. Kakvo nam je stanje u plivanju, pokušali smo u blic razgovoru dobiti s čelnim čovjekom Zagrebačkog plivačkog saveza, predsjednikom plivačkog kluba Mladost i profesorom na Kineziološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu Ivanom Lekom. Koja je razina kvalitete plivanja kojeg smo gledali dva dana na Savi? Pa teško je sada reći, ne možemo reći da smo u samom topu. Istovremeno se održava svjetski kup u Tokiju, tako da ona vrhunska kvaliteta bez daljnjeg je otišla tamo. Međutim, ovo je baš ova razina, znači, a nazovimo tako druga razina koja zapravo stiče uvjete da bi otišla na svjetsko prvenstvo sa tim normama. Ako su naša četiri plivača spremna, znači sa rezultatima za svjetsko prvenstvo, onda vam je otprilike jasno koja je razina. Je li vrijeme kada ćemo ponovo gledati naše plivanje na razini nekadašnjih nastupa Draganje, Kožulja, Karla prilično daleko? Ne, ne mora biti, nije uopće daleko. Mi stvarno mislimo da kombinacijom naših plivača koji su u Americi i plivača koji su ovdje koncentracijom kvalitete, da u nekakvom periodu 2-4 godine mi to možemo dostići. Koji grad je trenutno centar naše plivanja? Teško je to reći. U masi Zagreb prednjači sa skoro 65% kvalitete po medaljama na državnim prvenstvima. Zagreb prednjači. Međutim, tu oskače, kažem, Split sa pojedinačnim plivačima koji stvarno imaju u Europi zapažene rezultate. Plivački klub, znači Primor i Rijeka također, ali to su ta tri recimo centra, iako se naša kvaliteta raspršila na 20 klubova unutar Hrvatske, što bi trebalo davati jednu snagu da to hrvatsko plivanje za nekoliko godina poluči one rezultate koje smo imali, plasmane koje smo imali 30 godina. Plivanje teži svom centru. Žele se napraviti dva plivačka kampa. O čemu se radi i o kakvim u stvari planovima riječ? Govorimo o dva plivačka centra. Jedan je na razini Zagreba, a jedan na razini Hrvatske. Upravo smo pregovarali sa gospodinom gradonačelnikom gdje bi došli do njega na sastanak, gdje imamo već jedno, neću reći gotovo rješenje, ali idejno rješenje gotovo, a na razini Zagrebačkog plivačkog saveza nedavno sam postao predsjednik i upravo iznio tu ideju i sada stručno-tehnička komisija definira na koji način, kada i kako bi se realizirala ta ideja. Vrhunski stručnjak na čelu Zagrebačkog plivanja, što drugo kazati, pratit ćemo vas i biti zaista istinski vjetar u leđa. Hvala vam puno. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. Dakle, Sport nedjeljom u furioznom dijelu, ova rubrika, ovaj dio će biti isključivo vezan za košarku. Naši ABA ligaši su odigrali sve utakmice, ali ipak reprezentacije i dama imaju prednost. Naravno, uvijek dajemo okuplja nam se, dajemo, da. Okuplja nam se ženska košarkaška reprezentacija. Kako ćemo, na koji način ćemo, hoćemo li uspjeti se plasirati na veliko natjecanje, sve će nam to reći izbornica ženske košarkaške reprezentacije, dragi prijatelji iz Dinama, jedan veliki pljesak. Ulazi u studio Anđelović! Dobro došla, izvoli. Hvala. Evo nas, zaista ponosom, dugo se nismo vidjeli, puno se toga osobno, Anđe, dogodilo i u tvom privatnom životu, ali na čemu čestitamo. Hvala. Ali ono što je najvažnije, što našu sportsku publiku interesira, taj sportski aspekt, izbornica košarkaške reprezentacije. Okupljamo se, jeli, čekaju nas utakmice protiv Italije, igramo doma utakmicu sa Makedonijom, dakle obje utakmice su u Hrvatskoj, Slavonski Brod, Zabok. Jesu li cure spremne, je li izbornica spremna?
Naravno da smo spremni. Kažem, dočekali smo ove zadnje Windowse sa dosta dobrim rezultatima. Naravno, ovi Windowsi su i najteži, ujedno zato što, ne samo zato što je najbitnija utakmica pred nama u Slavonskom Brodu protiv Italije, nego zato što imamo nekih niz problema. Naše igračice neke nemaju klubove, desile su se neke ozljede, ali kažem, ja sam uvjerena 100% u svoje cure, da će one dati maksimum na terenu, da će pred, ja se nadam, punom dvoranom u Slavonskom Brodu izboriti nastup na Evropskom prvenstvu. Ono što je vrlo važno, moramo naglasiti, naša reprezentacija igra u skupini sa Italijom, još jednom ćemo ponoviti, Švedskom, Makedonijom. Za sada pogled na ljestvicu nam govori nakon 4 odigrane utakmice imamo omjer 2-2. Ispred nas su Italijanke i Šveđanke sa omjerom 3-1. Makedonija je na 0-4. Pratili smo reprezentaciju u onim prvim doticajima, recimo to tako, pod tvojim ravnanjem. Jednu stvar koju smo definitivno primijetili, to je jedna strahovita agresivnost koju si kao igračica izgleda prenijela i na sada kao izbornica na svoje pulenke. Pa naravno, ja od njih zahtijevam prvenstveno agresivnost i držanje nekakvih regula, ja bih rekla, u obrani. Znači, tu ne smijemo kiksati, jer svaki kiks, kažem, radi se o seniorskoj reprezentaciji gdje Italija i ostale reprezentacije imaju odlične igračice i svaki kiks vas košta, a u konačnici na kraju, kad se sve zbroji u 40 minuta, ko napravi manje grešaka, ta je i pobjedio. Stvarno moram pohvaliti cure da su prihvatile moju filozofiju koju ja tražim od njih, što u napadu, što u obrani i kažem, nadam se da će to sve funkcionirati i u Slavonskom Brodu. Naravno, prvenstveno sad govorimo o utakmici protiv Italije koja nam je najbitnija, a onda kasnije u utakmici protiv Makedonije mislim da cure moraju dati maksimum svoj i naravno odraditi tu utakmicu isto odlično i vrhunski. Kratki predah, PP, vraćamo se u studio. Anđa Jelavić, proslavljena naša reprezentativka u košarci, sada izbornica, naša je gošća. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu, stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Putujte sigurno i bezbrižno uz putno osiguranje. Sretan put! Želi vam Jadransko osiguranje. Evo nas nazad, poštovani gledatelji. Nama je gošća u studiju Anđa Jelavić, naša izbornica košarkaške ženske reprezentacije. Anđa, što si vidjela, što smo vidjeli u protekle 4 utakmice? Kako nam izgleda košarkaški sastav? Ja sam zadovoljna, znači te cure koje sam pozvala, one su se sve odazvale u reprezentaciju. Prve utakmice su pokazale, znači, da su sve voljne, željne, napretka. Kakva nam je ženska košarka? Ima li ideje da se regrutiraju i da se nastavi dobro raditi, da se regrutiraju kvalitetne igračice i konačno da nam ženska košarkaška reprezentacija nekako se malo približi standardu muške, iako bi muški mogli malo bolje? Znači, financije su problem.
Jednostavno kažem, u tim mlađim selekcijama mi imamo izvrsnih i talentiranih igračica, ali kažem da doći do vrhunskog seniorskog igrača treba malo više. Anđeo, hvala ti lijepo na dolasku emisiju. Puno sreće želimo našoj košarkaškoj reprezentaciji. Molim, jedan veliki pljesak za žensku košarkašku reprezentaciju. A mi ćemo samo kratko još nastaviti, imamo muškom košarkom, kako je bilo? Cibona je poražena. Zadar je izgubljen, moram reći, Zadar je izgubio to utakmicu, to treba znati izgubiti. Samo sam to htio reći. Da, Cibona je poražena od Partizana rezultatom 86-67, dok je Cedevita pobjedila Igokeu rezultatom 180. Evo izjave trenera Cibone i Cedevite. Teško je igrati sa Partizanom, 40 minuta dobro. Znači uz ovu publiku, uz agresiju, uz novog trenera koji je očigledno jako dobro podigao, prvenstveno mislim mentalno, bilo je teško. Međutim, ja sam upozoravao tim na tu energiju, na tu atmosferu i jako smo dobro otvorili, onako muški, postalo se dobro s kontrolom i ritma i promjenama nekim u obrani. Međutim, kad su oni podigli agresiju, tu nisam bio zadovoljan sa reakcijom ekipe i vrlo brzo su nam se vratili. Imali smo tu veliku rupu bez poena i mislim na kraju da je nas to i koštalo boljeg rezultata. Mislim, iskreno jako sam zadovoljan pobjedom, međutim, isto tako me muči to što ne možemo, jednostavno nemamo tu neku agresivnost, obrambenu i odgovornost koju bi ja htio da imam. Nadam se da to, mislim, to je sad opet na meni i na ostalom stafu da popravimo, da budemo tu bolji. Jer jednostavno, pogotovo u ovoj ABA ligi, na gostujućem treneru na taj način, uz dobru obranu, čvrsto možeš računati na pobjedu. Evo ga, košarku smo apsolvirali, sad za kraj prilog kojeg smo nekako najavili na početku emisije. Još jednom u ime cijele programske ekipe Sporta nedjeljom, obitelji Zvonimira Magdića, popularno Amiga, legendarno kroničara, publicista, učitelja. A ko smo mi da uopće pričamo o Zvonimiru Magdiću? Samo bi jednu stvar kazao, često se provlači njegova jedna rečenica, fraza koju je govorio: kad zabiješ gol protivniku, nije dobro, jer onda protivnik ima loptu. Znači, kad dođeš do gol crte, stani na nju, vrati nazad svom igraču i ponovo akcija. Jer ako kažem, zabiješ gol, onda više nije to lopta u tvom posjedu. E, to je rekao upravo ovom voditelju, kada se igra u drugi razred hrvatskog nogometa. Zvonimir Magdić, amigo, hvala na svemu. Ovo su minute posvećene tebi, a nakon toga točka na i odjava emisije. U velikom nogometnom tjednu velikih rezultata, velikih ljudi, sve se nekako skupilo baš u dva dana. A on kao da je znao, kao da je to predosjećao, veliki nogometni zaljubljenik, doajen hrvatskog sporta i publicist Zvonimir Magdić Amigo, pišući, sastavljajući knjigu o hrvatskom nogometašu svih vremena, da će knjiga ugledati svjetlo dana, on vječnu svjetlost, a Dinamo ostvariti skoro 50 godina sanjani san. Samo dva dana nakon predstavljanja knjige, u 88. godini života, vjerovatno u saznanju Dinamovog rezultata, napustio nas je Zvonimir Magdić Amigo. Ova knjiga je ne samo kruna njegovog stvaralaštva, jer on nije bio samo pisac, on je u svakom trenutku bio i jest umjetnik. On je pjesnik nogometa. Za njega je nogomet kruh i sol, u onom najplemenitijem, rekao bih gotovo, biblijskom smislu te riječi. Samo su dvije velike ljubavi u njegovom životu, osim njegove družice, gospođe Zdenke. A to su domovina Hrvatska i nogomet. U prostorijama Haška, dok je predstavljena knjiga, Magdićevo srce još uvijek je kucalo, a njegova knjiga o visokom plečatom centarforu i spojki, snažnog udarca s obje noge, apsolutnog driblera, kakve on uvijek i volio, ugledala je svjetlo dana, knjiga o Hitrecu, urbanoj legendi. Zvonimir Magdić je moj prijatelj. I to već 42 godine, vrlo dugo. I čovjek kojega osobito štujem, zato jer je on osobiti novinar, sasvim drugčiji novinar, koji nikada ne posustaje. Ova tu knjiga koja je pred nama, a koja je iznimno vrijedna i vrlo teška,
njegova je već osma. Ja sam bio na prezentaciji njegove prve, 1978. godine, to su tih glasovitih 11 veličanstvenih. To je bila reprezentacija svijeta koju je on bio složio i pisao je tu unutra o svakom od tih igrača. Mi se u Hašku trudimo biti sljedbenici onih ljudi koji su to stvarali. Pa evo imamo i iduće godine 100 godina ZNS-a. To su i tamo HNS osnivali, tadašnji HNS, Haškovci, to su ljudi koji su se bavili sportom, koji su bili amateri i voljeli su to i uzgajali su klince, mlade ljude, kao što je Ico ušao sa 16 godina u seniore. Kako pisati uopće nešto i o nečemu što se dogodilo prije 80 i više godina, što gotovo nitko od nas nije vidio, a što bi moglo zainteresirati čitatelja? U Zvonimira Magdića taj problem uopće ne postoji. Magdićev hitrec trči ovom knjigom teškom 576 stranica, bogatih neobično vrijednim faksimilima, dokumentira novinarskim člancima iz davnina i Amigovim nezaboravnim rečenicama, kao da je ovdje, ovoga časa, među nama. To će se uvjeriti svatko ko zgrabi u ruke ovu knjigu i samo je prelista. Hašk sigurno dobro radi, predsjednik, daćemo i potporu jednu i da se te knjige, da to ostaje, da povijest bude naša i da pišu oni ljudi koji su proživjeli, koji su bili na terenu i koji su se borili, znojili za klub Hašk, za Dinamo, za cijeli hrvatski nogomet i na kraju to je naša dužnost i drago mi da sam tu, bila je lijepa atmosfera, žao mi je što je Amigo u bolnici, a sutra ujutro ćemo ga odmah ići posjetiti da mu damo još snage, volje i da se vidimo što prije. Nažalost, to se nije dogodilo, no ostala su djela koja dok je Haškovaca živjet će u njihovoj krilatici. Neka raste, neka živi, neka cvjeta. Hašk, Hašk, Hašk. U 14. kolu prve hrvatske nogometne lige Gorica je svladala Rudeš 1-0. Slaven Belupo izgubio je na svom terenu od Osijeka 2-0, što je koštalo Tomislava Ivkovića trenerske pozicije. A Hajduk je u Splitu s 3-0 bio bolji od Intera. U regionalnoj ABA ligi Zadar je izgubio od Mege 84-80. Cibona u Beogradu od Partizana 86-67, a jedinu pobjedu upisala je Cedevita koja je pobijedila Igokeu 100-80. U 7. kolu rukometne Lige prvaka PPD Zagreb je u areni svladao Celje 24-22. Par dana ranije bili su bolji u Seha Ligi od Meškova 29-24, dok je Nekse izgubio u Skopju od Vardara 31-26. Ivan Kvesić novi je prvak svijeta u karati u poluteškoj kategoriji. Ovo je treće zlato za Hrvatsku ukupno, a u finalu prije finala Ivan je svladao Turčina Aktaša 2-1, što mu je uvelike otvorilo vrata olimpijskih igara u Tokiju. Nova golijada mladosti u regionalnoj vaterpolskoj ligi dogodila se na Savi, gdje su sa 20-15 svladali Jadran iz Herceg Novog, dok su Jug i Jadran iz Splita igrali neriješeno 9-9. A hokejaši Medveščaka poraženi su u dvoboju EBA lige na svom ledu od Red Bull Salzburga 5-2. Medvjedi su tako ostali na 10. mjestu sa 16 bodova. Došli mi do samog kraja. Naš partner Semark je odlučio nagraditi jednog od vas, dakle, za ona pitanja na Facebook stranici. Rekli smo i ovoga puta jedan sjajan sat za pratiti vaš bioritam. Došli smo, dakle, do onog momenta kada volimo predstaviti naše goste. Ekipa iz Dinama, trener, kako se zovete? Ja se zovem Tomislav Mikulić. Trener sam na moj čast zadovoljstvo ovih dječaka generacije 2008. godište. Mi se natječemo u Zagrebačkom nogometnom središtu u konkurenciji Limača. Pretpostavljam da ste kvalitetni. Pa, jesmo, vrlo smo kvalitetni. Tu su najbolji dječaci po meni iz grada Zagreba i okolice i oni to dokazuju stalno kroz utakmice i turnire na kojima nastupaju. Je li ima tu nekih budućih Majera i ovih Španera pravih koji će se tek pokazati u Dinamu? Pa ima. Oni su svi talentirana djeca. Oni su na svom početku i pre njima je dugotrajan i mukotrpan rad, a bitno je da su talentirani i da vole nogomet. Kvalitetan rad u Dinamu vidi se i recentnim uspjesima seniorske ekipe. Kvalitetan rad, mislim, na školu nogometa u Dinamu.
Želim vam puno sportske sreće, želimo cijeloj školi Dinama puno sportske sreće, jer kvalitetan rad u klubovima njedri prave igrače za reprezentativan kadar, a vi ste sigurno trener jedan od onih koji će nam pomoći da vidimo nove zvijezde na hrvatskom nebu. Tako je, ovaj uspjeh prve ekipe je dodatni motiv svima nama, kako trenerima, tako i ovim mladićima, jer oni mogu sada imati uzore u svom klubu, a ne da gledaju samo igrače Reala, bravo, Barcelona i tako dalje. Bravo. Jedan džentlmen je bio ovdje, dao je dami koja je bila u studiju među ovim dečkima poklon, a ona će dama sad njemu vratiti. Poklon CD-vite, možeš slobodno otići do njega. Dečki, hvala vam lijepa na dolasku. Poštovani gledatelji, vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme sve iz emisije na jednom mjestu na portalu sport1.hr, a gdje drugdje da se ponovo sretnemo za tjedan dana nego na Sportskoj televiziji. Lijep pozdrav! Uee!